Bok ljudi, ja sam Tomica Kristić, jedan vrlo mlad i ne toliko zgodan putopisac koji evo recimo prije koju godinu tek počeo živjeti tim punim plućima, jel da? Razlog tome je definitivno moje 4-godišnje putovanje svijetom gdje sam ja malo stopirao, ali moram napomenuti da sam prije tog samog puta imao kristalnu viziju što zapravo želim učiniti od tog putovanja. A to je da mi jednog dana putovanje postane zapravo način života i da od njega počinjem živjeti, jel da, i zarađivati. Punih neki pauk mi hoda po vratu. Znači, punih 6 godina čekao sam da se taj proces i ostvari. Znači 4 godine putovanje svijetom, godina dana pisanje knjige, prve. I godina dana produkcija knjige, predavanje i ovo ono. I tek nakon punih 6 godina mogu reći da sam danas putopisac koji živi od svojih pisanja i od knjige. Svoju prvu knjigu izdao sam prije 1,5 godine i zove se eto Putovanje u Međuzemlje. To je knjiga koja opisuje moj prvi dio putovanja i na čiju temu sam obavio 74 predavanja diljem Hrvatske. Eto i pauk je dio priče. Prije 2 mjeseca, pa da, negdje 2 mjeseca završio sam s pisanjem svoje druge knjige koje sam nazvao Autostopom po svijetu. I ona će opisivati, odnosno ona već opisuje moj drugi dio putovanja. E sad, ono što možete pročitati u njoj će vam zapravo prezentirati Lucy. Ajde, živio u Vijetnamu i radio kao učitelj engleskog jezika. Motorom preputovao cijeli Vijetnam. Živio s monasima u Laosu. Posjetio famozni ping-pong show u Tajlandu. Boravio na Baliju i pisao o njihovoj bogatoj kulturi. Popeo se na 3 vulkanu u Indoneziju. Surfao u slamu u Filipinima. Posjetio Timor-Leste gdje sam boravio s lokalnim stanovništvom. Radio na crno u Australiji. Prestopirao uzdu cijeli Australija od zapada do istoka kontinenta. Stopirao po Tasmanija i na kraju se i razučio. Eto, svi ste čuli Lucy i nadam se da ste razumjeli. Knjiga će imati mnoštvo fotografija koje će biti printane na visoko kvalitetnom mat papiru, ali za razliku od prve knjige te fotografije će biti razbacane kroz cijelu knjigu. E sad, s obzirom da ću tu novu knjigu izdati u vlastitoj nakladi, pokrenut ću kampanju. A jednom kad pokrenem tu kampanju potrebna mi je vaša pomoć. Znači potrebni ste mi vi da podržite tu kampanju i da ta nova knjiga mi ugleda svjetlost dana. Kako to učiniti? Sve što trebate je scrollati malo dolje i vidjet ćete 14 različitih opcija kako to učiniti. Stavio sam 14 artikala i kupnjom jednog od tih artikala direktno pomažete u samom procesu izrade te nove knjige. I to je to, ljudi, to je to. Hvala vam lijepa. Hvala vam što ste gledali ovaj video i slobodno ga šerajte.
video, slobodno šerajte tu cijelu kampanju da se to malo više pročuje. Eto, još jednom, hvala vam.